Hoćeš se ići Ja ću doći tako. Hoćeš pivo? Ja. Hoćeš? Ja. Hoćeš? Ja. Imaš pimba? Malo, tako doći da me doći da. Šuti, Biba spava, mama. Biba spava. Nema Buna liza taj stol. Kako pjevaš onu pjesmu? Ajo, pajano. Što znaš ti pjevaš? Ja budu ti gledati. Ajde pjevaj. Ačina. Ćemo ići kod braća. Ja. Sad ćemo popiti. Može? Ja. A ti popi sladoled. Ono. Ti popi sve sladoled. Ajde popi. Upašćeš. Gdje se upište? U kake? A? Ja budu. Ajde, Sjedi dole. Sjedi dolje pa je popi to. Ajde. Ovako. Daj da ja popim malo. Malo? Onda sjedi. Ajde sjedi ti. Popi. Sa dvije ruke. Ja ću ti držati ovu kašku. Ovako. Čekaj, ajde sad popi. Sad popi. Ajde. Poliži kašku prvo. Ajde. Neću. Neću. Ne moraš se. Šta je bilo? Šta ti je u ustima? Zapeo je sladoled. Zapeo ti sladoled, da? A? Čuje? Baš si ružan. Baš si ružan. Ajde fino sjedi. Čuči. Ajde sjedi. Sjedi. Je li to kalkiš? Je kalkiš? A? A gdje je tuta? Doći da piju. Hm? Gdje je tuta? Doći da ćemo. Hm? Vodi tu. Kod kuće. Hoće u čaja u tutu kavu. Hoće. Kad dođe kući. Može? Može. Ajde popitaj sad. Sad. Alo. Ajo, tija. Ajde, budi dobro. Nemoj biti zlotas. Aj, sjedi fin. Zločasna je. Joj, jesi se umusala. Prasica jedna. Ja stoječki prije. Bravo, ti. Sjedi dole fino, Bona, upašćeš na nos i bit će aua. Biće aua. Ej, avion. Sjedi dole pa gledaj avion, sjedi dole. Vidi. Sjedi dole. Sjedi. Sjedi, upašćeš majku ti tvoju. Sjedi, nećeš više dobiti ni čokoladice, nećeš više ništa dobiti. Nikad nećeš dobiti više isto čokoladice. Ćemo ići na špilpac. A moraš biti dobra, ajde sjedi tu dolje pa ćeš ići na špilpac. Ajde. Ti dragi. Ja. Dobre. Aj pij sad. Popi. Ćeš pit? Ja, idem vratiti. Kako eksperimentiraš? Ajde, baš se zabavlja, ajde. Šetala bi vam okolo, fantala bi je po parku. Teti se zakašljala. I pa stavio i nju, a ona je sladoled u grlo.
Aj sjedi više, aj sjedi dole. Sjedi. Daj ti, popi to. Daj da ja popim. Ne to tako, neću tako. Neću tako, ne. Neću. Ako mi daš, ja ću popiti. Popi.